uvijek uspoređujemo kvalitetu gumenjaka s cijenom, to je onaj omjer uloženo dobiveno. Kad bi opisivali Dulkan gumenjaki, gdje oni spadaju po cijeni? Pa prošle godine je bio test u burzi Nautike i Otvorenom moru, oni su dali recimo dobru usporedbi. To je europska kvaliteta po kineskoj cijeni. Teško je usporediti, u cjenovnom razredu mi smo negdje kao kineski gumenjaci, a po kvaliteti smo recimo u klasi svih europskih proizvođača. Model 420 je cijena za gotovinu 11.990 kuna, D400 je 10.990 kuna i to su recimo gumenjaci koji su najviše prodavani. Prošle godine smo imali samo dvije boje, sad imamo sve čamce na skladištu, to je najbitnije reći, svi čamci su na skladištu i imamo u pet boja. Sa samim čamcem dobije se osnovna oprema, to su vesla, daske, podnice, pumpa, set za krpanje. Može se naknadno ugraditi tenda, neke stranke žele da se ugradi i konzola, to isto se može sve kod nas napraviti. I garancija na čamce, kada je najbitnije, 3 godine.